rastu i to preko noći bez nekakvih posebnih najava. Takav sličan slučaj imamo na Građevinskom fakultetu. Što se dogodilo? Pa, evo recimo, naši problemi su puno specifičniji od problema studenta Politološkog fakulteta. Mi imamo situaciju gdje su studenti koji prolaze sa 5.0. Znači, uvjerljivo najbolji studenti našli su u situaciji da moraju platiti 2.500 kuna. Na koji način? Upravo time što se kod nas predmeti, a i na većini drugih fakulteta, do primjene ove odluke naplaćuju semestralno, to jest ukoliko upišete predmet u veljači, to jest u ljetnom semestru, vi taj predmet ponovo plaćate kad ga upisujete sljedeće akademske godine u veljači. I tu je bio problem za naše studente koji imaju uvjerljivo visok prosjek i dali su godinu za godinu u roku. Oni moraju platiti diplomski rad, koji su inače mogli položiti, to jest napraviti do veljače, sada. Ta odluka im je donesena i obznanjena im je u srijedu. A školarinu i upise moraju podmiriti, znači, do petka. Znači, nepunih tjedan dana. To je izuzetno nepravedno. Najbolje studente zakinut za 2.500 kuna. I mogu vam reći, znači, u toj grupi ima barem 40 studenata koji imaju prosjek od 4.5 do 5.0 na diplomskom studiju. S druge strane, upravo zbog toga što odluka ima neke određene mane, studenti koji imaju tih 55 do 60 bodova, ali nisu davali godinu za godinu, znači, nego imaju neke predmete s prijašnjih godina, tako dalje, koji su kumulativno skupili 60 ECTS bodova, našli su u situaciji da moraju dati značajan iznos novaca koji ovisi od slučaja do slučaja za školarine. Tu se spominju i cifre od nekih 8.000 kuna. 8.400, ja ću vam reći moju osobnu situaciju. Znači, ja sam u proteklih godinu dana, računajući i kalkulirajući rizik toga, odlučio se da, pošto sam zadnja godina fakulteta, da studiram i radim. Znači, uz model koji je tada vrijedio i vrijedio je do protekle srijede, ja bi za upis predmeta, imam još 5 predmeta do kraja, ja bi za njih trebao izdvojiti nekih 2.000 kuna. Odlukom da se studenti koji nemaju 30 ECTS bodova, što nimalo nije mjerilo uspješnosti ili angažmana studenta na fakultetu, tom odlukom se mene školarina podigla za preko 4 puta, znači na 8.400 kuna. Ono što bih ja htio napomenuti, znači studenti su jako nezadovoljni. Znači mi smo potpisali, mi studenti Građevinskog fakulteta, smo potpisali peticiju, znači 515 potpisa koje smo danas uručili sveučilištu i fakultetu i sutra ćemo ih jutro uručiti ministarstvu. 190 studenata godišnje upisuje građevinu. Znači ovo su gotovo 3 generacije studenata koje su potpisale peticiju. Mi smo napravili jednu anketu na 50-ak članova, to jest potpisnika peticije, i statističkom obradom došli smo do podataka da u tjedan dana 100-tinjak ljudi, to je 100-tinjak studenata, neće moći skupiti novac. I mi smo zbog toga jako, na neki način, ljuti. Morate sačekati odgovor na to pitanje, a vama još preostaje da najavite ono što će se dogoditi. Štrajk. Tako je. Mi smo predložili, znači, dijalog. Znači, mi smo pozvali predstavnike fakulteta, predstavnike sveučilišta i sutra jutro ćemo uručiti poziv predstavnicima ministarstvima da se pridruže studentima Građevinskog fakulteta sutra u 5,5 sati u velikoj predavaoni Građevinskog fakulteta. Znači, mi ne radimo prosvjed. Nas samo zanima zašto se odluka o odgodi naplate ovog modela po kojem se pravno, edukacijsko-rehabilitacijskom, prirodoslovno-matematičkom, biološko-tehnološkom fakultetu odgodila primjena novog modela naplate, zašto se primjenjuje selektivno i zašto Građevinski fakultet mora biti taj gdje će potencijalno 100-tinjak studenata u koje je država godinama ulagala, i ja mislim da je puno iracionalnije od studenata koji bi sutra kao inženjeri građevinarstva mogli pomoći izlasku ove zemlje iz teške gospodarske situacije. Ja mislim da je izuzetno iracionalno tjerati ih na ulicu da postanu socijalni slučajevi. Tim više što je država do sada, znači to su studenti koji su čak na zadnjim godinama fakulteta. Znači, to je... Dobro, kod nas je očito situacija takva da je autonomija sveučilišta nekako pervertirala u svekoliku autonomiju svakog pojedinog fakulteta od kojih se to sveučilište sastoji. Nadamo se da će se to jednom promijeniti, ali vjerojatno neće dovoljno brzo da vama napravi bilo kakvu razliku.